Danas bi željela podijeliti svoje iskustvo spoznaje oko autentičnosti o kojoj stalno pišemo svojim knjigama. Zapravo, autentičnost je najvažnije pitanje s kojim se svaki treba suočiti koji je krenuo na put spoznaja, na put osobnog rasta i rada na sebi znači bez da mi živimo to za što smo rođeni nema napretka e, znanje i talente i sve to što trebamo otkriti je u nama ne u vanjskom svijetu nego u nama znači svaki sam se treba e, posvetiti sam sebi Znači, dovoljno vremena mira a najviše odlučnosti da sam otkrije što je to što on treba dati svijetu. Znači, nema tečaja koji će ga to naučiti. Svaki tečaj, svaka metoda koju primjenjuje, samo je put, možda i inspiracija koja će nekoga potaknuti na osobnu promjenu. Međutim, taj rad na sebi, to je individualan rad, to je uranjanje u sebe samog, i traženje te svoje istine koju često spominjem u svojim knjigama. Znači, da bi mi zapravo upoznali sebe, upoznali to, te sve talente, sve što smo mi donijeli rođenjem, trebamo se i tekako posvetiti sebi, početi upoznavati sebe, zavoljeti se, biti spremni učiniti sve da mi dođemo do te svoje istine. Ja znam kako sam ja sama krenula i koliko je taj put zapravo bio dugačak. E, nema rješenja prek noći. Znači, e, bilo je perioda kad jednostavno nisam sama znala gdje se okrenuti, otkud početi. I krenula sam stvarno pratiti tečaje, seminare, webinare. I jesu me oni potakli. Ali tu nije bilo mene, nisam mogla pronaći. Tu zapravo nit vodelju, moglo bi se reći strast, nešto što moju dušu pokreće. Znači to svako mora sam naći jer mi nismo svi jednaki, mi smo svi eh, originali. Svi smo genije, svaki od nas ima taj neki talenat i nitko nije bezvredan možda ne, netko sad ne živi u obilju ne živi e, raskošno nema osjećaj svoje vrijednosti međutim svi smo mi genijalci svatko od nas nosi taj talenat u sebe i svatko će živjeti od svog rada od svog talenta kada bude spreman uložiti energiju svu svoju dušu, svu svoju ljubav u to za što je rođen. Znači nema na preskokce, nema ubrzanja, nego intenzivan rad na sebi koji će svakom pomoći da se upozna u potpunosti, da zna što je to što može raditi 24 sata, a da ga to ne umori, zapravo ja kad sam otkrila nakon nekoliko godina da je moja strast pisanje, da je to što mogu stvarno raditi 24 sata da se ne umorim, shvatila sam ne da sam se umorila, nego sam još dobila energije. Poleta, elana, inspiracije nikad ne nedostaje i zato svakom od vas savjetujem, krenite, i tražite što će vas učiniti sretnim ispunjenim i tu počinje će rolija života to je ta nova svijest koja se rađa na planeti jer su ljudi do sada živjeli da prežive e, jednostavno se na planeti probudi dovoljan broj ljudi koji žive autentičnost oni su podigli svoju vibraciju žive ljubav žive svjetlost i oni isijavaju tu ljubav, da tako kažem, u beskonačno polje koje mi dijelimo. Znači, pokrenite se, neka vam moje knjige, moje tri knjige pomognu na tom putu. Upoznajte sebe, zavolite sebe i budite spremni dati ono za što ste rođeni. U opisu stavit ću link na koji možete knjige naručiti, jer zapravo svima vam mogu knjige poslužiti kao priručnik da na tom putu lakše i brže prođete i ostvarite svoju transformaciju, jer lakše je kad znate da niste čudni, da niste sami, neki smo prošli taj put prije vas i sve to vam može pomoći. Hvala i sretno.